učiniteljima. Pa evo ja večeras želim obavijestiti i članice i članovi Hrvatske demokratske zajednice da je tim gospodina Andreja Plenkovića prikupio ogroman broj potpisa, preko 20.000 potpisa imamo prikupljenih, što znači da imamo dovoljan broj potpisa za kandidaturu. Ja bih se još jednom zahvalio svim članicama i članicama. Vidimo da i gospodin Andrej Plenković i cijeli tim ima ogromnu potporu. I ono što nam sada slijedi, ne bih želio nikome uskratiti tu mogućnost potpisa. Ljudi mogu i dalje davati potpise. Naša je namjera sljedeći tjedan ukupno predati potpise, tako da kandidatura i predsjednika i ostalog tima bude pravovaljana. Kad govorimo... Pica Mihala Arkan biti novi... Pa mi smo ovaj tjedan pokrenuli proceduru, u četvrtak će to biti na vladi, u četvrtak popodne imat ćemo saborski odbor za obranu koji daje mišljenje i nakon toga ide prema predsjednici Republike i vjerujem da će proći ta kompletna procedura i da će admiral Kran biti novi način glavni zorana.